popravka našeg duga prema dobavljačima mi potražujemo 180. Hajmo u perici sve snage i da vratimo to 100 maraka, ali da dobijemo to 180 maraka jednim zajedničkim radom. I dajmo posle ove pauze, ja vas molim, ovaj, dajmo posle ove pauze 40 minuta da se izjasnimo o dnevnom redu kako mogli ići dalje. Toliko i hvala. Pauza 40 minuta.